Tako su sjedili u Hrvojevoj sobi i zijevali, jer su cijeli dan bili vani. I premda su bili uzbuđeni i zabrinuti zbog Hrvoja, ipak su bili pospani. Tako su sjedili i slušali kako tik taka veliki zidni sat u hodniku. Onda su čuli kako se oni u kuhinji nešto dogovaraju. Pa su onda čuli okretanje telefonskog brojčanika. Želiš li znati cijelu priču? Pročitaj knjigu Trojica u trnju i saznaj.